Rubrika iz mog ugla, 19. Naši dani, autor Edin Madgalj. Nižu se dani kao đerdani, rekao bi pjesnik, ali osipaju se dani kao pokidani đerdani, nekada brzo i snažno, a nekada neosjetno i tiho. U svakom slučaju nepovratno. No, nije to nešto što ne znamo. Tako je nama od Boga dato. Svi ćemo svoje dane istrošiti i opet ih negdje sabrati pa početi iznova u nekoj drugoj priči na nekom boljem mjestu. Presipaju se naši dani kao u starom piščaniku gdje svako zrno pijeska ima svoju težinu i svoju vrijednost. Dana imamo onoliko koliko je to negdje u kosmosu zabilježeno, ali u kosmosu je i zabilježeno da nismo na ovom svijetu bez nekog razloga, bez nekog cilja i bez nekog zadatka. Svakako nismo ovdje samo zbog ravnoteže među zvijezdama. I sve ima smisla. I svako ima svoj zadatak poseban. Ali postoji i mudrost i ljubav kojom nas je Bog darivao. Da poštujemo, cijenimo i volimo život i svijet oko sebe. Dane koji su nam dati, grijeh je besmisleno i olako trošiti. Jer vrijeme je skupo. Mnogi narodi prije nas su ostavili važne postulate koji su amanet za postojanje i opstajanje jedne civilizacije. Rimljani su ostavili čuvenu izreku nulla dies sine linea, što znači nijedan dan bez podvučene crte. To jest, ne propustimo nijedan dan, a da nešto korisno ne uradimo. Stari Grci su imali postulat da je najvažnije imati mjeru ili s mjerom troši dane, pa se od tada na grčkom jeziku za dan kaže mjera. Stari Španjolci su govorili da se broje samo oni dani u kojima smo voljeli i bili voljeni, čak su i na nekim nadgrobnim spomenicima na taj način upisivali dužinu života onog ko sada počiva. Stari Kinezi su tvrdili da je izgubljen svaki dan u kome se bar jednom ne nasmijemo, to jest dani bez radosti se ne broje. Istočnjaci imaju postulat da su svi dani Božji i potrebno je da budu ispunjeni učenjem i molitvom, to jest obrazovanje i duhovnost su smisao trošenja naših dana. Pravoslavci, pogotovo Rusi, su oduvijek tvrdili da čovjek uči dok je živ, to jest život je nepredvidiv sa iskušenjima i lekcijama koje nam daje. A mi, ljudi savremenog vijeka koji sve to znamo, trošimo naše dane uglavnom u nervoznoj trci koja je unaprijed izgubljena. Sve više radimo, sve manje imamo, sebe ponajmanje. Malo učimo, još manje čitamo, rijetko se molimo. Sve manje osjećamo, još manje volimo, a smijeh smo skoro zaboravili. Bez mjere i nekorisno trošimo svoje dane, uglavnom ne misleći ni na sebe ni na Boga, ne vidjeći ni radost ni bol bližnjih. Baš bacamo nervozno i nepametno naše dane. A vrijeme je toliko dragocjeno da se i Bog kune u njega. Zato, ljudi, budimo ljudi dostojni naših dana. Nižimo svoje dane u humanu nisku najljepših ljudskih bisera koji se zovu ljubav, radost, trud i mudrost, nadasve humanost. Nižimo dane biserima najljepših riječi, nižimo dane pjesmom i smijehom. Putujmo kroz svijet knjiga, stazama svjetskih putnika, upoznajmo i svijet oko sebe. Učimo od pametnijih i učimo one koji ne znaju. I niko neće imati osjećaj da je život težak, mračan, da smo zaboravljeni i od Boga i od ljudi. Trošimo naše dane pametno i sa poštovanjem.